Natječaj je bio raspisan u ožujku ove godine, a djeca u istarskim vrtićima prvo su sa svojim odgajateljicama dobro proučila poznatu priču o Velom Joži. Ko je bio Veli Joži? Ona je tamo. Šta je ona radi? Dizao zvonik. Znači, dizao zvonik. Plaga. Radio Istra postoji već 24 godine i u svom programu ima i emisije dječje i emisije zavičajne tematike. Ovo je prvi put, međutim, da smo to nekako pokušali sklopiti u jedno i odlučili se napraviti likovni natječaj zavičajne tematike za najmlađe, znači za djecu predškolskog uzrasta. Nakon što su upoznali materiju, djeca i odgajateljice zajedno su osmislili i realizirali svoje ideje u čak 60 grupnih radova. Stručni žiri, koji su činili pedagoginja Doris Velan, novinarka Marina Mejak, te likovni umjetnik Elvis Berton, izabrao je najbolje radove, a autorima su uručene nagrade. Ova priča Veli Jože je jako oduševila mališane. Oni su mjesec dana stalno u toj priči bili. Stvarali, crtali, tako da mi smo sudjelovali zajedničkim radom djece. Jedna djevojčica je nacrtala Velog Jožu, ostali su svi radili kućice, bojali podlogu. Mislim, svi zajedno su stvarno sudjelovali u tom radu. Tijekom likovnog natječaja ekipa radijske emisije za djecu Mali svijet velikih misli posjetila je 10 vrtića diljem Istre i s djecom porazgovarala o istarskim mitovima i legendama. O projektu je snimljen i kratkometražni dokumentarac u suradnji s Medvid produkcijom iz Pule. Svi su različiti, nema dva ista niti približno slična rada, što je jedna potvrda zapravo da ih je ta tema inspirirala i da su jednostavno dobro to promislili. Tete su i odgajatelji odradili sjajan posao jer su jednostavno tu priču trebalo odraditi, proučiti, interpretirati s djecom na takav način da onda iz toga oni izvuku sve ove divne radove. Radovi će biti izloženi u holu Spomen doma u Pazinu do 3. srpnja.